Parlamentarni izbori 2024. Sve smo bliže parlamentarnim izborima, a izborna kampanja se zahuktava. Danas će nam svoj program predstaviti stranka Most, koja na izbore izlazi sa Hrvatskim suverenistima i Nezavisnom listom mladih. U studiju pozdravljam gospodina Ninu Raspudića. Dobar vam dan, vi ste ujedno i nositelj svoje liste u drugoj izbornoj jedinici. Pa evo, izvolite vaših 5 minuta za predstavljanje programa. Hvala vam na ovoj mogućnosti da predstavimo program. U našem odnosu prema građanima kroz zadnje 4 godine mandata mislim, i ne samo mislim, nego je to vrlo lako i brojevima argumentirati, da smo prije svega pokazali poštovanje prema onima koji su nas izabrali. Bili smo najaktivniji saborski klub, 34 zakonska prijedloga, 800 amandmana, prikupljeni potpisi za referendum u kritičnom trenutku, a isto to poštovanje sada smo iskazali programom. Prvi smo predstavili najveći, najcjelovitiji, a u pojedinim detaljima i najkonkretniji izborni program. Pa evo, iskoristit ću ovih 5 minuta da predstavim neke osnovne značajke tog programa. Prije svega želimo da naši građani što više suodlučuju o budućnosti Hrvatske. U tom smislu smanjit ćemo broj potpisa potrebnih za referendum i uvest ćemo e-peticije, sustav e-peticija, kako bi izravno prijedlozi građana mogli dolaziti do onih koji o tome odlučuju. Rasta mirovina i plaća nema bez rasta BDP-a, a rasta BDP-a nema bez kvalitetnih investicija, a investiranja pravog nema bez pravne, poslovne i porezne sigurnosti. Kriminalna i koruptivna hobotnica vladajućeg HDZ-a je najveća prepreka u tom smislu, tako da je obračun s korupcijom prvi preduvjet za gospodarski rast, a onda i rast i plaća i mirovina. Ali osim toga, predlažemo i neke vrlo konkretne i razumno izračunate mjere. Smanjit ćemo porez na dohodak za 5%, podići investicije u istraživanje i razvoj na 2,5% BDP-a i smanjiti PDV na pića u ugostiteljstvu na 13%. Regulirat ćemo primjenu umjetne inteligencije i učiniti je transparentno, jer Hrvatska može i diktirati, a ne samo slijediti svjetske tehnološke trendove. A u tom smislu umjetna inteligencija je najvažnija stvar i ona će vrlo brzo drastično promijeniti svijet rada. Osigurat ćemo jedinstveni dječji doplatak za svako dijete u Hrvatskoj kako bi omogućili demografsku revitalizaciju Hrvatske. Omogućit ćemo priuštivo stanovanje ukidanjem poreza na kupnju prve nekretnine i smanjenjem poreza na najam stanova, pri čemu bi se ovaj porez plaćao na svotu najamnine umanjenu za 30% izdataka po stopi od 5% umjesto sadašnjih 12%. Ukinut ćemo porez na mirovine za sve umirovljenike koji godišnje uprihode do 25.000 eura, ali ono što je još važnije, uskladit ćemo visinu osobnog odbitka svih mirovina sa stopom trenutne inflacije. Jer naši umirovljenici su zaslužili dostojanstvenu starost, a nažalost to danas nije slučaj, jer je svima jasno da inflacija bila puno veća od porasta mirovina. Ljudi to najbolje osjete na vlastitim džepovima. Reformirat ćemo bolnički sustav i staviti problem mentalnog zdravlja djece i mladih u središte naših zdravstvenih politika. Poticat ćemo istraživački usmjerenu nastavu, uvesti sustav profesionalnog usmjeravanja učenika od početka njihovog školovanja i povećati nacionalna javna izdvajanja za znanost 10% godišnje, jer je upravo kvalitetan obrazovni sustav ključ razvoja Hrvatske. Posebnu pozornost posvetili smo studentskoj populaciji. Izgradit ćemo studentske domove, ponovo pokrenuti studentske poliklinike i omogućiti mladima koji su studirali da koriste puni raspon poreznih povlastica 10 godina od ulaska na tržište rada. Zašto? Netko ko studira medicinu ne može ući na tržište rada prije 26. 27. godine, a ove olakšice su predviđene samo do 30. Na taj način želimo mlade i obrazovane građane zadržati u Hrvatskoj. Ojačat ćemo kontrolu granice po potrebi i slanjem Hrvatske vojske na kritične točke na granici, jer znamo da je naša temeljna dužnost omogućiti sigurnost svim građanima Hrvatske. U tom smislu od početka govorimo da smo mi za nultu stopu tolerancije na ilegalne migracije. E sad, što se tiče konkretno druge izborne jedinice, postoje neke teme koje rješava lokalna vlast, ali neke na koje je bitno za kvalitetu života u lokalnoj zajednici može utjecati državna vlast. Što se tiče Dubrave, obnova nakon potresa, nažalost, u Dubravi nije išla kako treba. Tome ćemo posvetiti posebnu pozornost. Zatim tu je pitanje vode i kanalizacije u Gornjoj Dubravi i sjevernom dijelu Sesveta.
glede društvenih sadržaja, temeljno pitanje u Dubravi je bazena Klaki, za kojeg postoje nacrti i projekt, međutim, nikako da se realizira. Također, važno je uređenje kulturnog centra Dubrava. Problem Sesveta je denivelacija pružnih prijelaza, govorimo o Ninskoj, Jelkovečkoj i Strojarskoj. Zatim, rasterećenje prometa. Glede društvenih sadržaja u Sesvetama, športsko-rekreacijski centar Luka je tu primaran. Također, potrebno je riješiti novi centar Sesveta unutar bivšeg kompleksa Sljeme, gdje su predviđene nove zgrade MUP-a, glazbene škole, dom zdravlja i drugi sadržaj. Također, akutni je problem kanalizacije u Prigorju, obnove Dugoselske te novi željeznički kolodvor. Glede istočnog dijela druge izborne jedinice, važan je završetak drugog kolosijeka Zagreb-Križevci. To je projekt koji jako kasni iz nejasnih razloga, a ne treba ni ponavljati koliko se obećavalo, a nikako da se realizira završetak ceste Farkaševac-Bjelovar, jer je sramotno da Bjelovar ni do dana današnjeg nije sa Zagrebom povezan do kraja brzom cestom. U Daruvaru je potrebno dograditi i rekonstruirati daruvarske toplice koje imaju golemi turistički potencijal. Naravno, tu je drugi trak kad govorimo o Vrbovcu i Križevcima, te veća frekvencija vlakova prema Bjelovaru. U Dugom Selu je potrebno obnoviti kolodvor, a ono što vrijedi općenito za cijeli ovaj dio Hrvatske je posebna podrška OPG-ovima. Imamo ih već vrlo kvalitetnih na ovom području, njih treba podržati i potaknuti i nove. Ovo su samo neki dijelovi našeg programa koje sam ovdje ukratko istaknuo. Ukoliko date svoj glas ponovo i povjerenje Mostu listi broj 9 u drugoj izbornoj jedinici, mogu obećati da ćemo nastaviti raditi odgovorno i aktivno kao što smo to radili u protekle 4 godine. Gospodine Raspudić, hvala vam. Predstavljanje izbornog programa i sve detalje možete pronaći na našem YouTube kanalu i društvenim mrežama Medija Servisa. Parlamentarni izbori 2024.